Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Vrijeme je za još jednu emisiju Zgodnjeg grada. Ovog puta u goste sam pozvala gradskog zastupnika Nenada Matića, inače predsjednika Zelene liste, ali i dio vladajuće koalicije u Gradskoj skupštini. Gospodinu Matiću, dobro nam došli na Mrežu TV i hvala što ste se odazvali mom pozivu. Hvala vam na pozivu. Opet ste u Gradskoj skupštini, još jedan mandat je pred vama, 4 godine su pred vama. Za što ćete se boriti da olakšate život u gradu Zagrebu, da ga učinite što boljim i da se grad razvija u dobrom smjeru? Programska i Zelena lista to vrlo jasno. Prvo imamo 4 predsjednika mjesnih odbora, imamo vijećnike po gradskim četvrtima, vijećnike po mjesnim odborima, pa ćemo sigurno pomoći da u komunalnim temama pomognu svojim kraju, pomognu svojim mjesnim odborima i neke akcije, neke aktivnosti da se odviju baš u tim mjesnim odborima gdje mi imamo predsjednike. To je Staro Breste, to je Blato, to je gore Voćarska i to je naš Tupek na Žutom brijegu. Znači njima treba prvenstveno pomoći su predsjednici mjesnih odbora da oni imaju što više projekata, a onda Zelena lista u svom programskom dijelu što se tiče toga imamo za održivi razvoj i zaštitu okoliša u gradu Zagrebu puno tema. Imamo još uvijek odlagalište Jakuševac, imamo gospodarenje otpadom koje nije do kraja riješeno, kao ni odvoz smeća, niti gospodarenje smećem od kuće pa do samog odlagališta i recikliranje gdje još uvijek imamo puno kapaciteta. Što se tiče domaćih životinja, kućnih ljubimaca, tu imamo poseban program i posebne programske smjernice, a sport i kultura su nam i u našem fokusu s normalno male obrtnike i poduzetnike gdje mi mislimo da im treba još više dati i prostora i pozornosti u gradu Zagrebu. I obrazovanje, to ste isto spomenuli u svom programu. Pa obrazovanje je uvijek temelja, ja sam nekad bio u HSS-u, Stjepan Radić je krenuo sa obrazovanjem. Obrazovanje je najvažnija stvar u ovom trenutku u Republici Hrvatskoj. Govorimo o nacionalnoj politici, u gradu Zagrebu koliko možemo, pomažemo, znači ima besplatnih udžbenika, pokušava se programski sadržaj od sporta nadalje što više da ih u osnovnim školama i mislim da je grad Zagreb u odnosu na druge gradove i županije u Hrvatskoj sigurno perjanica u tom pogledu, ali to treba mijenjati na nivou države, pa smo primjerice imali inicijativu da besplatni udžbenici budu za cijelu Hrvatsku, ne samo za bogatije gradove i općine, jer danas imate da siromašna Slavonija u siromašnim općinama mora kupovati udžbenike za svoju djecu, a Ustav članak 65 jasno kaže školovanje je obavezno i besplatno. Nije besplatno kada vam propišu kakav udžbenik morate kupiti, kada još nakladnici koji sada, ta nakladnična, ja ih zovem, ili mafija ili ekipa koja zarađuje, patentira novi izraz, a to je radni udžbenik. Znači imate udžbenike, imate radne bilježnice, sad su oni napravili radni udžbenik u kojem u biti dijete ima par tablica da ispiše tijekom godine, pa onda iduće godine se taj udžbenik ne može više koristiti jer je već ispunjen pa se mora zamijeniti kao i radna bilježnica. Par zakonskih promjena, par promjena u programima i sigurno bi državu to koštalo oko 200 milijuna kuna i omogućilo svima da im školovanje stvarno bude besplatno. Jasno, mislim, grad Zagreb ima besplatne udžbenike i za osnovnu školu i za srednju školu. On se nekako razvija u dobrom smjeru, kao što ste rekli, neke druge manje općine u Hrvatskoj ne. Vi se zalažete za taj baš ravnomjeran razvitak. Kako to postići? Ipak svi nekako težimo Zagrebu, svi u Hrvatskoj, ako ne mogu pronaći posao u svom gradu, primjerice u Slavoniji, dođu u Zagreb ili nažalost odlaze van. Još su odlasci u Zagreb, vi ste pomenuli, dobra stvar za Republiku Hrvatsku. Ljudi ostaju ovdje, rade u Hrvatskoj, doprinose razvoju Republike Hrvatske. Najveći problem je što nam najkvalitetniji stručnjaci, fizički najsnažniji mladi ljudi odlaze u najboljim godinama van, odlaze sa obiteljima, što je trend. Ako se sjećate, 70. godina su ljudi odlazili, ali su im djeca i žena ostali ovdje, slali su mirovinu, pa čak to nije bilo ni loše za razvoj države, jer je u biti dolazio novac izvana u državu i tu se trošio, tu su izgradili kuće, tu su izgradili vikendice, tu su kupili auto svojoj ženi i djeci. Danas, nažalost, cijele obitelji mlade odlaze prema van. Nama kronično nedostaje radne snage u tom segmentu manjeg plaćanja, pa primjerice u poljoprivredi nedostaje radne snage, u građevini gdje su manje plaće. Nedostaje nam to popet kvalitetne priče, to su liječnici i informatičari koji također mogu lako naći posao vani i tome se treba baviti Republika Hrvatska i dati tome doprinos. Mislim, iskreno govoreći, za sela i općine u Republici Hrvatskoj, kao i u gradu Zagrebu, prigradska naselja, treba se više izdvajati. Ne matematički da kažete tam živi 80 ljudi pa ne treba njima voda jer je samo 80 kad skupe dovoljno novaca. Ne, njima se treba platiti da oni tamo žive, da ostanu na tom području, omogućiti im sve uvjete od jaslica, vrtića, škole ili pošte da mogu sve usluge obavljati i da mogu privređivati i zarađivati kruh. Nažalost, mi smo puno kruti kao država u tome i puno mjera radimo
tako da se ljude potiče da odu u velike gradove ili čak da se isele. Drago mi je da ste svjesni toga, taman sam htjela reći da lijepo je stvarno živjeti na selu, da ljudi ostanu na selu, da ljudi iz gradova dođu u selo, međutim evo ispomenuli ste i ta radna mjesta i infrastruktura, voda, kanalizacija i ostalo je potrebno da bi ljudi ostali na selu. Pa potrebno je stoga jer mi nismo uveli nikakve, mi smo imali svoje porezne olakšice za ratom oštećena područja gdje su bila ratna zbivanja. Danas, nažalost, su više ugrožena mjesta gdje su prazna sela, gdje napuštaju ljudi, gdje bi također trebalo možda gledati sa poreznom politikom, da vi ako živite u nekom mjestu koje je u strateškom interesu, da vas se oslobodi plaćanja poreza na plaću ili bilo koji drugi oblik da vas se motivira da tamo ostanete. Drugo, u nekim granama mi inzistiramo na fizičkoj prisutnosti, otežavamo sa birokracijom, jer dio poslova bi se mogao raditi kod kuće. Ali mi imamo takve zakonske prijedloge da vi stvarno morate, nažalost, otići na neko radno mjesto u Zagreb ili u neki veći grad, a teško ga možete obavljati od kuće. Drugo, politika prema hrvatskom selu što se tiče same hrane bi trebala biti stimulativna za mala gospodarstva da mogu lakše biti na tržištu. Bila je, znate, ona intervencija za PDV. Ma nije za PDV, nego vi danas imate, ako želite prodati zakladnu kokoš, zakladna kokoš mora biti pregledana od veterinara i zakladna u klaonici. Pa di će vam neka gospođa sa sela koja ima 5 kokoši sad ih voziti u klaonicu da dođe na tržnicu. Te stvari treba olakšati. Ja sam bio u Austriji, to mi je struka, agroekonomista sam po temeljnom obrazovanju. Tamo su te olakšane. Tamo čovjek može imati priručnu svoju klaonicu, veterinar pregleda da je sve u redu, vama je svejedno gdje je to zakladno. Kod nas niz tih administrativnih prepreka postoje da ti ljudi moraju doći tražiti rađe posao u nekoj tvrtci jer im se na privatan način da žive od svojeg rada to ne isplati. Malo ćemo kasnije o hrvatskom selu, znam da poznajete tu tematiku jako dobro pa ćemo malo opširnije o tome, međutim vratimo se mi na gradske teme. Krajem kolovoza održana je druga sjednica Gradske skupštine Grada Zagreba, pred nama je i treća sjednica, šta ste rekli kada, 28. rujna će biti. Na aktualnom satu pitali ste gradonačelnika pitanje vezano za Imunološki zavod. O čemu se radi? Pa radi se o tome da stvar koja bi svakog građaninu, stanovniku Zagreba, ali i drugih mjesta u Hrvatskoj bila jasna. Imamo tvrtku koja je konkurentna vani, koja ima proizvod koji može po nižoj cijeni prodati u Hrvatskoj i vani. Ta tvrtka se uništava i nestaje sa tržišta. Istovremeno neki drugi uvoznički lobiji te iste pripravke koje smo mi proizvodili po duplo ili čak neke vele i 7 puta veće cijeni uvoze u Republiku Hrvatsku. Di je tu zdrava logika? Nažalost, evo, nije da se vraćam na selu, to je napravljeno sa proizvodnjom hrane. Mi danas stvarno nemamo dovoljnu proizvodnju hrane i neke stvari moramo uvoziti. Ali zato jer je to sustavno uništavano jer su ti ljudi dovedeni kao što mi danas nemamo krvne pripravke i moramo uvesti krvne pripravke jer se Imunološki zavod sustavno uništava. Ako imate ponudu, ne privatnika, nego grada Zagreba već 2 godine na stolu, da žele kupiti Imunološki zavod i dići ga i uložiti novac u Imunološki zavod. Koji normalan ministar, da li koji se bavi privatizacijom ili zdravstvom, oni malo dijele resore, može to odbiti, ali ne odbiti, nego bi u privatnom biznisu neko rekao drugi dan, ljudi sjednite, hoću da je to za tjedan dana prodano, da za tjedan dana mi to više nemamo u svojem portfelju, a da time upravlja grad Zagreb. To se ne događa već 2 godine. To propada, istovremeno ljudi daju krv, nama propadne 20.000 krvnih pripravaka, ako se sjećate te afere. I onda se pitao gradonačelnika jer pokušavam shvatiti u čemu je keč, u čemu je fora. Ako grad Zagreb, znači ja mogu shvatiti da država kaže, gle, nećemo prodati Nenadu Matiću, sad bi on tu zarađivao, javno će nas razapet, ne znamo koja je cijena, ali gradu može dati za 0 kuna. Jer to neće otići iz Hrvatske, to neće nestati. Grad Zagreb, ako bude dobit 50 milijuna kuna, grad Zagreb će imati tu dobit. Mislim, gradonačelnik misli da se uloženo 500-600 milijuna u obnovu. I dan danas mi to ne radimo. Ne mogu shvatiti zašto. Koji ste odgovor dobili? Mislim, imamo mi njegovu izjavu vezano. Pa gradonačelnik je rekao da očekuje od Vlade Republike Hrvatske da imenuje povjerenstvo, da to krene, ali to je sve presporo, a ja moram biti, evo ja ću reći javno, mislim da je presporo jer postoji niz u administraciji birokrata koji su možda i povezani sa ljudima kojima uvoze, pa svaki mjesec Imunološko kasnije kada krene raditi, nekome je povećana dobit. Kada bi znali koje su tvrtke koje uvoze te pripravke, kada bi to bilo javno objavljeno, možda bi nam i te informacije bile jasnije kuda ide novac koji ne zarađuje Imunološki, gdje radnici ne dobivaju za plaću od toga da rade pošteno svoj posao, a imali smo vrhunske stručnjake. U razgovoru s njima koji tamo rade, sad se događa obrnuta situacija. Ako to potraje godinu, dvije, mi više nećemo imati ni stručnjake
koji će to moći napraviti. Jer nema novih kadrova 5 godina, nema obrazovanja ljudi. Znači nama će se dogoditi za 2 godine da neko kaže, ali zbilja više ne možemo izvući imunološki, nema ko to radi. Sve su ostali stariji ljudi, neki koji ne mogu raditi, treba konja, zmija, svega što treba, nemamo ničega. Nažalost, to će se dogoditi. I onda će neko reći, moramo uvoziti, jesu cijene puno veće, ali evo, nije to nikako pogodovanje, nego mi uvozimo preko uvozničkih firmi, a tamo su najveće provizije. Opet neki privatni interesi možda. Dobro, pogledamo, između sjednice Gradske skupštine i naše emisije je gradonačelnik Zagreba razgovarao s ministrom Kujundžićem vezano upravo za Imunološki zavod, pa pogledajmo njegovu izjavu. Gradonačelnik Milan Bandić potvrdio je nastavak suradnje s vladom oko Imunološkog zavoda. Posljednji put o tome je bilo riječi u petak kada je s ministrom zdravstva Milanom Kujundžićem posjetio Europsku agenciju za lijekove u Londonu. Dobra suradnja je krenula, hvala Bogu da smo one 4 godine za vrijeme SDP-a surađivali tako, već bi Imunološki bio gotov. No, točno je da grad Zagreb je jedini ozbiljni pravi partner vladi. Idemo u to iskreno. Želimo da se to napravi iz ledine cijeli Imunološki zavod iz 2 najmanja razloga. Zato što želimo da se proizvode svi serumi, odnosno antitoksini i svi krvni pripravci bez ostatka i da za 4 godine otvorimo Imunološki zavod. Od Imunološkog zavoda je ostalo samo ime, tradicija, brend Hrvatske. A mi smo zemlja druga na svijetu po broju transplantacija i potrebe za tim krvnim pripravcima. I zato ne smijemo taj nacionalni brend i zaštitni znak Hrvatske uništiti. Vidjeli smo izjavu gradonačelnika, nećemo uništiti taj naš brend, naš Imunološki zavod. Vjerujete li vi tome? Pa drago mi je da smo čuli izjavu gradonačelnika, a meni bi bilo draže da čujemo izjavu ministra i premijera. Jer on je zainteresirana strana da kupi već nekoliko godina, to se ne događa, a recimo možda mala digresija, kada bi tako brzo kako skidamo table, donosi odluke o privatizaciji, gospodarske odluke da se privatizira Imunološki zavod, kao što je gradonačelnik rekao, danas bi najvjerojatnije već Imunološki radio punom parom u sasvim drugim okolnostima. Nacionalnim temama koje su važne za Hrvatsku, gospodarskima, njima se ne bavimo, a nekim drugim temama smo brzi, čak i preko zakona, što god treba ćemo napraviti, ali za Imunološki da velimo mafučka je članak zakona, idemo na brzinu to prodati gradu Zagrebu da spasimo radno mjesta, tu ćemo osnivati povjerenstva, korak po korak, step by step. Znači, očekujem izjavu ministra i premijera o tome jer mislim da je to zavrijedilo to. Vjerujem da ćemo dobiti njihove izjave, međutim kod nas uvijek sve nekako sporo, tako vjerujem da će biti i to sporo. Nije sporo, skinuli su ploču u Jasenovcu vrlo brzo. Mislim, hoću vam reći da neke druge teme brzo reagiraju, brzo rješavaju, a teme koje su goruće u gospodarskom dijelu, primjerice kad sam bio u posjetu u Americi, njihova ministrica poljoprivrede, kratko samo 2003. godine, nam je rekla da oni, što se tiče suda, kada neka u trgovini bude hrana pokvarena ili postoji neki problem, sud, makar i subota, nedjelja, odmah sudac dolazi na teren i donosi presudu. Znači odmah. Ako ubijete nekoga, onda vas zatvore i čekate u ponedjeljak da sudac dođe u ponedjeljak redovito na posao. Kod njih su gospodarske teme u prioritetu. Isto kao što je gorući problem u gradu Zagrebu, problem zbrinjavanja otpada već godinama, a recimo na održanoj sjednici je gorući problem očito bila 14. točka, to je preimenovanje trga Maršala Tita. Što se tiče zbrinjavanja otpada, odnosno ja bih rađe rekao gospodarenjem otpadom, jer vani zarađuju na tome, bore se ko će gospodariti, ko će to raditi, ostvaruju se ekstra profiti. Nažalost, kod nas se tome pristupa relativno površno. Nažalost, mi smo možda i poligon velikih moćnih sila koje se možda moraju riješiti svojih starih pogona pa se ne donose neke akti do kraja jer se još uvijek ne zna kojoj ćemo se grupaciji prikloniti. Ali ono što mene žalosti da nam rokovi teku i da ćemo reagirati kao i što uvijek u Hrvatskoj kada dobijemo packe iz Europske unije. Mislite penale da ćemo plaćati? 2018. se bliži. Ili ćemo plaćati penale ili ćemo navrat na nos imati izvanredne sjednice Sabora, Skupštine, bilo čega što treba da riješimo problem u tjedan dana. Imali smo mirnih godina iza nas. Ministri su se mijenjali, svako ima svoju koncepciju državnog plana gospodarenja otpadom i nikako da se pomaknemo s mrtve točke. Ja se samo nadam da će gospodin Ćorić kao ministar ostati duže vrijeme da provede svoju koncepciju, kakva god bila, ali da ne dođe za godinu dana drugi pa on opet izbriše cijelu ploču i počne pisati opet prazno. Jer svaki ministar dođe pa radi svoju strategiju. Ja se nadam da će se konačno početi to rješavati, a da ćemo onda i mi u gradu Zagrebu se uklopiti u to.
Znači, grad Zagreb ne može donijeti plan gospodarenja otpadom bez državne te razine, jel? Možemo ga donijeti, ali problem u tome da mi da bi koristili i sredstva Europske unije, sve svi traže da budu kompatibilni planovi na svim jedinicama ustroja i mi kada definiramo državni plan, onda možemo puno lakše definirati sve odrednice našeg plana i krenuti u investicije, jer možete očekivati sredstva Europske unije, jer svi očekujemo da za to povučemo sredstva Europske unije. Rekli ste da se drugi u svijetu bogate, jel, od otpada, međutim mi nekako ne pristupamo tome tako. Niti odvajamo otpad, teško nas je natjerati pod navodnike da odvajamo otpad. Pa teško nas se natjerati, ali u Hrvatskoj sam se naučio da vas uvijek najviše i najbolje natjera korist. Kada ćemo definirati da se manje plaća za onaj otpad koji ti je ostao, kada ti ostane samo komunalni otpad, da njega plaćaš, a sve sortirano ne plaćaš primjerice, i kada će to građani osjetiti na svojem računu, a građani imaju ekološku svijest, ali svi živimo brzo. Evo recimo, ja ću reći svi postajemo Amerikanci, svi se zaklinjemo u zdravu hranu, da ćemo paziti na zdravlje, ali opet pojedemo brzu hranu i ne pazimo na zdravlje. Želim reći, ali u teoriji svi bi to htjeli. Ovdje nas se treba natjerati sa odredbama zakonskim, sa cijenama, i onda kada ćemo vidjeti svoju korist, svi će to građani raditi. Gospodine Matiću, što je sa poljoprivredom u gradu Zagrebu? Ima dosta voćara u gradu Zagrebu. Primjerice, bi li oni mogli hraniti cijeli Zagreb sa svojim voćem i povrćem? Ne, apsolutno ne bi mogli hraniti, ne cijeli Zagreb, ne bi mogli Zagreb. Ali recimo bar vrtiće i škole. Pa mogli bi privremeno nešto riješiti, pogotovo recimo u jabukama, možda gdje su naši proizvođači malo jači, ali ono što je bitno reći da proizvodnja nije samo u gradu Zagrebu, nego i u okolici grada Zagreba. Zeleni prsten, jel? Da, a nositelji su ljudi iz grada Zagreba. To je dobro za razvoj hrvatske poljoprivrede i ono što je se dogodilo oko Zagreba može biti smjernica kuda je trebalo otići poljoprivreda na nivou države, znači da ljudi u Slavoniji ne ostanu na pšenici i kukuruzu, nego da odu u kulture koje su više dohodovne, od kojih se može pristojnije živjeti. Recimo, proizvođači i jagoda, i kupina, i malina, i aronije, evo, koji se sve više dižu. Trešanja, mogu dobro živjeti od prodaje, izravne prodaje na području grada Zagreba. Evo možda jedan mali ficlek, kako bi rekli, jagode i trešnje. Omogućili ste proizvođačima da izravno prodaju. Grad Zagreb čak nešto i naplati, znači te štandove, nije da gubi. Vi ste samim tim omogućili da 100-200 obitelji bolje živi, građani dobe izravno, znači domaće, svježe, kupe kad idu s glavnog kolodvora, kad ne reklamiram ni jedno mjesto, ali kod Importana ili na trgu Bana Josipa Jelena, aktivnim lokacijama, atraktivnima, kupe, možda ne bi ni kupili taj jedan voće djetetu. Ali onda kad je već tu, kad vam je uz ruku, kupite, odnesete, ljudi bolje žive, građani imaju kvalitetnije proizvode, zdravije, kvalitetnije, svježe i svi su zadovoljni. Takvih olakšanja u prodaji je trebalo biti puno više u poljoprivredi, da se na taj način olakša prodaja poljoprivredno-prehrambenih proizvoda izravnim proizvođačima, da se trgovački lanci, uvoznički lobiji maknu od toga, onda bi i tih ljudi koji još malo ostalo, koji se bave poljoprivredom u Hrvatskoj, govorim da u odnosu na prostor stanovništva, i oni bi mogli pristojno živjeti. Ali vi danas ne možete dogovoriti sa nikim od njih da on zakolje svinju doma pa da vam proda, osim na crno. Ali mi smo trebali to legalizirati, da može čovjek zaklati svinju doma, napraviti čvarke i donijeti vam u Zagreb, evo, tvoje svinje od 120 kila, ovo ti je to i možeš mi platiti preko računa. To danas, nažalost, ne možete napraviti jer bi on tu svinju trebao zaklati u klaonici. Jasno, i platiti to. I platiti to i onda to postaje... I onda mu je ta računica nije dobra jer onda on gubi više nego što dobiva. I onda je to bezpredmetno na tom. A onda vas cijena toliko košta da vam je duplo jeftinije kupiti uvozno meso izvana u trgovačkom lancu kojem je već po skladištenju možda i prošao rok, koje je smrznuto 6-7 mjeseci u hladnjači i onda kupujete to mjesto na akciji za 19,99, a ne kupujete domaće. Jeste nam to sada rekli da u trgovačkim centrima kupujemo meso koje baš i nije neke kvalitete? Pa ne da nije kvalitete, nego je vrlo jasno, to ljudi iz struke znaju. Mi smo jedno vrijeme imali razliku u zakonskim propisima da je vani smjelo biti 6 mjeseci smrznuto meso, a kod nas godinu dana. I onda se događao paradoks da su nakon 5 mjeseci i 20 dana je bila akcija pražnjenja određenog dijela kad ističe rok trajanja i onda su naši da li trgovci, da li prekupci, da li dio neke mesne industrije, kupovali te jeftinije sirovine i dovezli u Hrvatsku, stoga možda napravili kobasice, možda prodali pod svježe, ne znam što se dalje događalo. I normalno da kad su nakon 5,5 mjeseci neko prodaje smrznuto, pa ga prodaje, karikiran, svinjetinu po 5 kila, jer je njemu između toga da ga mora uništavati, platiti uništavanje nakon 6 mjeseci, jer da bi zbrinuli to vani, vi morate i platiti da vam to neko doveze, da neko to spali.
Jednostavnije mu je da za 0 kuna prodat u Hrvatsku da neko odveze. A mi još to nešto platimo i on je zadovoljan. Normalno da su onda zadovoljni trgovački lanci koji tu malo to prepakiraju, malo osvježe, možda naprave kobasicu s toga i prodaju vam vrlo jeftino. A ništa, onda ćemo mi na crno onda kupovati kod nekakvih domaćih lokalnih proizvođača koji na malo imaju svinje. Pa ako treba i tako da pomognemo tim ljudima da jedete zdravo, svježe meso. Kad smo spomenuli svinje, ovdje na Jakuševcu još uvijek ima farmi domaćih životinja, još uvijek nisu izmještene. To predstavlja problem za grad Zagreb, predstavlja problem i tim ljudima koji imaju te farme već godinama. Problem se rješava, zastoj u tome jer oni moraju riješiti do kraja i zadovoljstvo ljudi koji se moraju iseliti. Da, oni trebaju naći dovoljno hektara zemlje da mogu... prostora, to je teško, ali ono što mi trebamo reći kao grad Zagreb, da tu ne trebamo pitati za cijenu, to je zakonska odredba, to smo mi donijeli takvu odluku da na području GUP-a grada Zagreba da se to ne smije prostorno planom tu raditi. Mi imamo ovdje stanovnike koji redovito plaćaju prireze i sva davanja i za to žele živjeti u normalnim uvjetima koje žele i mi to moramo, ako treba platiti 1, 5 ili 6 ili 10 kuna. Želim reći da tu ne trebamo biti. To je obaveza civilizacijska koju imate prema tim ljudima, pogotovo većinom su to domaći ljudi koji su ovdje starosjedioci, da oni izmjeste svoju proizvodnju i grad Zagreb to treba platiti, pa koliko to koštalo. Upravo tako, rekli se domaći starosjedioci. Baš sam čitala članak iz kolovoza ove godine. Kaže gospodin koji ima farmu krava ovdje da je on tu već godinama, kaže, imamo sada tu Jakuševac koji nije bio kada je on počimao ovdje raditi tu farmu. Sada kao smrdi ta njegova farma, a Jakuševac ne smrdi. Pa dobro, ne znam da li, ja neću sad utvrđivati, nisam stručnjak za to što više smrdi. Mislim da postoje još 2-3 objekta koji šire smrad što se toga tiče, ali ono što ja mislim da je norma koja je donesena od strane gradske vlasti, a to je da toga nema na području grada Zagreba, se mora provesti, mora se onda platiti onome naknadna, pravična, ja velim, ne biti štedljiv u tome da ti ljudi koji izmještaju proizvodnju osigurati im se neki način egzistencije ili proizvodnje, s njima se pojedinačno dogovoriti. Znate li možda kada će to biti, budući da se to prolongira već neko vrijeme? Obećanja su do kraja ove godine. Obećanja su do ove kraja godine jer mi sredstva prebacujemo redovito iz godine u godinu. Nadamo se da će to biti riješeno ove godine. Imamo još 1-2 minute do kraja. Spomenuli smo vašu zelenu listu. Vi ste predsjednik zelene liste. Osnovali ste u veljači ove godine. Znamo svi zašto, jel? Pa možete nam reći još u kojem smjeru će ići zelena lista? Evo i na nacionalnoj razini možda. Iako se radi o gradu Zagrebu. Nacionalna razina i grad Zagreb, jer je grad Zagreb petina što se tiče stanovništva i još područje koje pokriva već je trećina stanovništva grada Zagreba zajedno za grada Hrvatske sa Zagrebačkom županijom. Teme održivog razvoja će sigurno biti i ekologije top teme u Republici Hrvatskoj. Vani one postoje, vani su zelene stranke etablirane. U Hrvatskoj je zelena scena malo u lošem stanju i poharana jer kada je došla Mirela Holy, dio ljudi je ugasio svoje zelene stranke, priključio se njoj. Nažalost, taj projekt nije uspio, ona ga je, ja se šalim, podržala Ivo Josipovića, znači zauzela je vrlo izravan stav prema ljevici, naklonila se ljevici i nakon toga je zelena scena bila uništena jer kada ste vi centar i zeleni, kada jasno jedno od velikih stranaka se priklonite, nakon toga više nemate što se toga tiče kredibiliteta. Održivi razvoj, ekologija, zaštita čovjeka, prirode gdje čovjek živi, mi smo rekli čisti zrak, voda, šuma, čovjek nam je u središtu pozornosti sa svim atributima koje on koristi, sa svim resursima koje koristi, a nacionalni interesi, zato ja pokušavam objasniti da zelene stranke, svi vele da je to ljevica. Ne, one su u biti zelena stranka koja se bavi, prvi nacionalni interes da Hrvatska bude čista, da hrvatske šume i vode budu čiste, da budu u našem vlasništvu i da ih ostavljamo generacijama ljepše i bolje nego što smo ih naslijedili. To je najveća zaštita nacionalnih interesa. A to se zalažemo mi u zelenoj listi uz normalno niz drugih podprograma kojima se bavimo. To smo i napomenuli prije, spominjali smo ih od kućnih ljubimaca, od zdravog načina života, pješačenja, biciklizma, zdrave hrane, sporta, tradicionalne kulture. Hvala vam gospodine Matiću, 25 minuta sama zaista brzo prođe, bilo mi je zanimljivo razgovarati s vama, pratit ćemo vašu zelenu listu i sjetit ćemo se svega ovo što ste nam rekli, za što ćete se zalagati. Hvala i do sljedećeg viđenja. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije z Gornjeg grada. Hvala što ste bili s nama, do idućeg susreta, lijep pozdrav.